Mi smo već počeli da to pakete dijelimo. Ovo je nama, danas se dijeli Lukavac grad. Inače smo podijeli tri dana mi već dijelimo te pakete. Podijeli smo svoj romskoj populaciji, znači ostali smo zadnji danas Lukavac grad. Odazvali se svi, paketi su, sviđaju im se, ima svašta u paketu. Tako da smo uspjeli da zaokružimo ovaj jedan projekat. Ko je obezbijedio paket? Opština Lukavac sa gospodinom načelnikom Edinom Delićem i predsjednikom opštinskog vijeća Suljićem. Oni su nam obezbijedili sredstva od 14.000 maraka, koje smo mi normalno očili, kupili prehrambene proizvode za higijenu, voće, povrće i vreću brašna. Da li je to za sve romske područje, porodice sa područja općine Lukavac? Da vam kažem, to je obuhvaćene, većinom sve romske porodice su obuhvaćene. Mi smo dobili spisak od našeg predsjednika opštinskog vijeća Suljića. Te spiskove, znači, mi smo dijelili samo po tim spiskovima koje su se nama dostavili, koje smo dobili. Ali ja mislim da je na tim spiskovima sve porodice zastupljene. Kada se završava akcija? Mi danas završavamo. Danas Lukavac grad smo ostavili zadnji i danas mi završavamo sa tom akcijom. U kojim je sve mjestima do sada podijeljena pomoć? Da vam kažem, podijeljena je Kuljen, Lukavac grad, Prokusovići, Poljice. Ne mogu da se sjetim sve, jer nisam odavde iz Lukavca, pa tako malo teže da skontam. Znači, sva romska naselja koja obuhvataju, sve su se nosili paketi i dijelili. Samo je ovdje ostala Lukavac grad da se podijeli. Da li će ovakvih sličnih akcija biti možda i u narednom periodu? Da vam kažem, ja se nadam, mislim, trebalo bi, bez obzira na ovu tešku situaciju koja nas je zadesla i ovaj koronavirus, to je uvijek bila populacija koja je stvarno teško i uvijek su i javljaju se i dolaze na našu kuhinju i hrane se. Ja se nadam da će se ovo nastaviti, ne samo ovo romskoj populaciji, sad u ovom trenutku je svima potrebno, vjerujte, ne samo romskoj populaciji.